Onaj osnovni koji se tiče uporabe umjetne inteligencije i uopće virtualne sfere je taj da je to sfera koja pripada nekome. To nije javni prostor kako ga mi često nekritički tretiramo, nego je riječ o nečijem privatnom vlasništvu gdje vrijede njegova pravila i može doći do različitog oblika iskorištavanja naših podataka. I to je možda najveća razlika u odnosu na javnu sferu ukoliko je doista zamijeni ova umjetna sfera koja je nastanjena i umjetnom inteligencijom. A ako postavljamo pitanje zašto kaskamo, onda treba biti svjestan da je antivizija hrvatskog gospodarskog razvoja prvenstveno uslužna. Dakle, najveći dio našeg gospodarstva bazira se na turizmu gdje se očito građane Republike Hrvatske vidi kao jednu uslužnu naciju. Međutim, ono što bi trebalo biti motor našeg razvoja i gdje doista imamo perspektivu koja je i praktično pokazana je upravo IT sektor. Mi bismo trebali biti otprilike u Europi kao Estonija, predvoditi razvoj u novog tehnologija. I to je upravo razlog zašto nam je potreban ovakav okrugli stol, pa možemo i reći da je ovaj okrugli stol zapravo i izraz jednog bunta protiv antivizije dominantnog gospodarskog smjera i razvoja Republike Hrvatske koji ne iskorištava njezine potencijale onako kako bi trebalo.